Pa znam da većina njih nije istražena i da se još i da su prije bili zakopani ostacima smeća što se bacalo iz palače. Mislim da nas češće treba voditi u podrume zato što su jako zanimljivi. Baš mi je drago što vidim puno mlade djece i drago mi je da oni vide koliko je ovo važno za Split i koliko su stari ti podrumi, jer ipak je to najpoznatija palača u Hrvatskoj, a i šire, i potom je cijeli Split prepoznatljiv. Podrumi na mene ostavljaju super dan zato što je lijepo i uvijek ima neke zanimljive stvari. Trebalo bi definitivno puno više učiti o podrumima i općenito o Dioklecijanovoj palači, zato što je to bitno za promociju, za turizam. Najviše turista zapravo dolazi zbog ove palače i kako bi išli gledati. Lijep pozdrav. Iskoristili smo Europsku noć istraživača koja se među ostalim gradovima održala i u Splitu, točnije u Dioklecijanovim podrumima. Da doznamo što učenici splitskih škola znaju o tom iznimno vrijednom povijesnom nasljeđu. Nasljeđu koje napokon očekuje nova promišljenija budućnost. Omogućit će to u Saboru prihvaćene dopune izmjene zakona o zaštiti i očuvanju kulturnih dobara. Gosti teme danas su ministrica kulture Nina Obuljen Koržinek. Lijep pozdrav, dobro nam došli. Dobro večer. A u Splitu pozdravljam splitskog gradonačelnika Andru Krstulovića. Oparu, lijep pozdrav i vama. Zdravi bili. Ministrice, vlada je uvela novine u zaštiti i očuvanju kulturnih dobara. Za početak razgovora ograničimo se što će te izmjene donijeti zapravo Dioklecijanovim podrumima. U čijem su vlasništvu oni do sada bili, sada prelaze u vlasništvo Republike Hrvatske. Što će to zapravo značiti? Podrumi su i do sad bili vlasništvo Republike Hrvatske, međutim naši zakoni, Zakon o zaštiti i očuvanju kulturnih dobara i zakoni koji uređuju katastar, nisu nam omogućavali, i to desetljećima, da te podrume upišemo. Dakle, oni zapravo nisu postojali jer mi nismo imali mogućnost na istoj čestici imati i nadzemni i podzemni katastar. Drugim riječima, da netko nad zemljom ima svoju privatnu kuću, a da je ispod nešto što je vlasništvo nekoga drugoga, u ovom slučaju Republike Hrvatske. Mi smo našli rješenje uz veliku pomoć i Ministarstva pravosuđa, ministra Bošnjakovića, a temeljem zaključka koji smo u svibnju na vladi u Splitu donijeli i zadužili zapravo ta dva ministarstva da nađu rješenje, i sad ćemo imati mogućnost da podrume uknjižimo. To je preduvjet da bismo mogli napraviti cjelovite programe i projekte i da bismo mogli povući i neka sredstva, a naravno i za grad Split, koji će to dobiti na upravljanje, da mogu na adekvatan način tim podrumima upravljati, zapravo stvoriti jednu dodanu vrijednost, a zapravo vidimo iz reakcija mladih sugrađana iz Splita koliko su i oni fascinirani i koliko misle da je to nešto što je za grad jako važno. Jasno. Gospodine Krstuloviću, u kakvom su stanju sada podrumi? Kakvim ih želite vidjeti u budućnost? Očekujete dakako i veliku pomoć sa evropskog novca? Upravo ovo što je gospođa ministrica kazala, sad su se stekli uvjeti da grad Split kao lokalna zajednica koja će moći upravljati preko svojih stručnih tijela, preko muzeja grada, preko svojih stručnih službi, konačno aplicirati na kvalitetne integrirane strateške, zašto ne, financijske projekte Europske unije, i da zapravo stvorimo upravo onakav okvir u kojem ćemo imati kontinuirano očuvanje, obnovu i održavanje tog izuzetno značajnog prostora, ne samo kao turistički resurs, kako se to stalno spominje, nego upravo radi ove djece koju ste na samom početku pokazali kao najkvalitetnije korisnike i baštinike tog najvećeg natkrivenog antičkog prostora u svijetu nakon Neronovih Domus Aurea u samome Rimu. Dakle, govorimo o prije svega resursu koji se iz neke perspektive promatra kao turistički resurs, a ja prije svega govorim o izuzetnom bogatstvu koji će služiti upravo građanima Splita, Dalmacije i Republike Hrvatske. Da ga koriste i upravo za ovakve sjajne manifestacije koje smo imali jučer. Jasno. Evo, za podrume se sada skrbi institucija Muzeji grada Splita. Imaju velike planove za budućnost.
Osim što dobivamo prostor, dobivamo i na jednoj ozbiljnosti, jer odnos naš prema baštini će se bitno u tom trenutku promijeniti, jer imati ovako nešto i dovesti ga na jednu visoku razinu, znači zapravo dobro gospodariti, a Muzej grada Splita je kroz ovih 5 nepunih godina pokazao da zna, može da je ekipiran za provesti i upravljanje podrumima i kasnije sagledati sve potrebne programe za njegovu sanaciju i stavljanje u nove funkcije. Dakako da su važni na to europski fondovi i sva sredstva koja možemo dobiti iz Europe, jer ovi sada novci koje je muzej uprihodi od ovih 5 nepunih godina od podruma palače su se zapravo vraćali gradu jer su bili namijenjeni za obnavljanje podruma. U ovom trenutku ta sredstva možemo aktivirati na takav način. Dakle, mi aktivno sada kao muzej zajedno sa još tim prostorima kojim upravljamo ponašamo se kao dobri gospodari i u ime grada i u suradnji s gradom idemo u obnovu istih sa novcima koje ovdje dobivamo od ovih brojnih turista koji stvarno vrlo rado posjećuju podrume, a time se nadamo ono što je nama silno važno privući domaće ljude da svoj grad i svoju baštinu koriste puno cjelovitije i puno intenzivnije. U turističkoj zajednici grada Splita ističu iznimnu vrijednost Dioklecijanovih podruma koji privlače goste iz cijelog svijeta, ali i to koliko su oni važni kao javni gradski prostor. Nije sve u turizmu i jako je bitno i da naši građani uživaju u ovakvim prostorima, a kada gledamo isključivo turistički, onda ne gledamo samo broj prodanih ulaznica u podrume, već i mogućnost da se u takvom prostoru mogu organizirati brojna, kulturna, zabavna, ako hoćete i znanstvena događanja, jer ovaj prostor je jednostavno božanstven za bilo kakva događanja, privlače mnoge i sami prostor, da se ništa u njemu ne događa, treba se obnoviti. Grad Split se godinama brendira kao living monument, znači ovo je spomenik koji živi, mi želimo da tako ostane i dalje, potencijali su ogromni i jednostavno ih treba iskoristiti, a ne možemo ih bolje iskoristiti nego da valoriziramo sve ono što smo dobili u nasljeđe, jer mi smo jednostavno baštinici ove bogate kulture i trebalo bi je na najbolji mogući način iskoristiti. Ministrice, čuli smo, planova ima. Vjerujem da će se i naći dovoljno europskog novca iz europskih fondova kako bi se oni realizirali. Mene zanima koliko ova novo nastala situacija vezana uz Dioklecijanove podrume može pomoći da se i neki drugo vrlo vrijedni lokaliteti u samoj Dioklecijanovoj palači nekako integralno sagledaju, pa obnove i kao takvi obnovljeni ponude turističkom tržištu. Dobro da ste postavili to pitanje, upravo to pitanje integralne obnove, nešto što vjerujem da ćemo u sljedećim godinama puno aktivnije tome pristupati. Mogu uzeti primjer grada Splita ili Dubrovnika. Oba grada su zapravo moraju kao gradovi upisani na UNESCO-ov popis svjetske baštine donijeti svoje planove upravljanja. Mm-hmm. Ti planovi upravljanja zapravo moraju cjelovito sagledati i potrebe spomenika u prvom redu, ali i potrebe građana i mogućnosti tih sredina i smjerove njihovog razvoja. To su vrlo kompleksni dokumenti. U Splitu sigurno da je veliki problem bio ovaj koji smo sad riješili. Činjenica da je jedan od najvrijednijih resursa niste mogli na adekvatan način staviti u funkciju jer katastarski nije postojao. U Dubrovniku veliki izazov koji isto tako rješavamo ovim zakonom je pitanje takozvane kontaktne zone, dakle prostora oko samog spomenika, u konkretnom slučaju oko gradske jezgre, koji traži određenu svoju zaštitu, određeni režim zaštite, ali ne kao zaštićeno područje i ponovo potrebno je te kriterije i te standarde unijeti u prostorne planove da bi se ti naši gradovi mogli na adekvatan način razvijati, a da ne ugrožavaju sami spomenik. Odlično. Gospodine Opara, koliko godišnje turista, posjetitelja uđe u Dioklecijanove podrume? Koliko se novca uprihodi? Zapravo me zanima koliko je grad spreman u nekoj skoroj budućnosti uložiti novca kako bi se realizirali ti već neki zamišljeni projekti? Koja je to dinamika posla? Mi smo već u ovoj emisiji govorili o tome, evo dodat ću i brojke. Prošle godine smo imali oko 300.000 prodanih ulaznica i oko 10 milijuna kuna novca koji je reinvestiran u obnovu postojećeg stanja. Međutim, to nisu kriteriji koji zadovoljavaju nas, niti ulaze u ovo o čemu je sada ministrica ponovno govorila, o integriranome projektu obnavljanja cjelokupnog
kompleksa, ne samo podruma, nazovimo ih podrumima, makar su to supstrukcije jer su one zapravo u razini rive, odnosno razine mora, a najveći problemi se događaju poviše samih podruma gdje su privatne kuće, gdje su značajni spomenici koji imaju svoj ZK izvadak i koje se mogu obnavljati, međutim sada taj kontakt i obnova između njih, kanalizacije, cijele infrastrukture su prostori za enormne investicije. I upravo u tome će grad Split u narednome razdoblju, ne samo kroz plan upravljanja, nego kroz izravno dokumentiranje i izradu kvalitetne dokumentacije da bismo dohvatili sljedeću financijsku perspektivu Europske unije 2020. do 2027. mogli kvalitetno aplicirati sa svojim programima. Mogu samo jedno kazati, nije da bi se pravdao ili da bi ukazao prstom u njega, ali zadnja dokumentacija koja je rađena za Dioklecijanovu palaču je napravljena 2013. godine. I sada kad me pitate što ćemo učiniti osim održavanja i kratkih interventnih poslova u ovom kratkoročnom razdoblju, nema previše prostora. Ali idemo užurbano ohrabreni ovim izmjenama zakona, idemo užurbano u pripremu cjelovitne dokumentacije i projekta kako obnova podruma, odnosno supstrukcija, tako i integralnog područja Splitske gradske jezgre, uključujući naravno Dioklecijanovu palaču. Gospodine gradonačelniče, evo u samoj smo završnici emisije, imamo još manje od minutu. Mora vas pitati da prokomentirate jučerašnji nemio događaj na Poljudu kada je vatrogasac stradao od ubačenog na teren topovskog udara. Vi ste posjetili sinoć tog vatrogasca. Kako se osjeća? I zapravo me zanima vaša poruka građanima Splita, a posebno tim nazovi navijačima, slobodno ćemo reći huliganima i divljacima. Ja se nadam da će naš vatrogasac se brzo oporaviti. Ozbiljne su ozljede, međutim njegov duh i liječnici su odradili svoj posao dobro. Slijedi njegov oporavak, želim mu povratak na svoj posao, a poruka je o ovakvom ponašanju nema mjesta. I posebno je teško kada se suočavate sa jednim procesom koji pokušava ozdraviti cijelo područje, vratiti obitelji na sportska borilišta i onda se događaju ovakvi nemili, uopće nepotrebni i neprihvatljivi incidenti. Dakle, sve je jasno. Zahvaljujem vam što je današnja tema dama bila posvećena kulturnoj baštini, Ministarstvu kulture i temama iz kulture. Završimo i tu završavamo i surile naše vrijeme. Rezultno sam rekao što treba. Hvala vam puno, gospodine gradonačelniče. Hvala vam, ministrice, na sudjelovanju u temi dana. Hvala vam. Poštovani gledatelji, vama hvala na pozornosti. Lijep pozdrav.